poligonu Križevačkog automoto kluba još smo jednom pratili automobiliste i motocikliste u njihovim vožnjama spretnosti i brzine. Obilježavanje 75 godina postojanja automoto kluba Križevci nastavljeno je organizacijom tradicionalnog natjecanja pod nazivom Rally Kalnik, koje je i ove godine okupilo vozače i vozačice željne dokazivanja. Auto i moto rally organiziran je po prekrasnom vremenu, na jednom dobro uređenom poligonu. Dali smo se truda da poligon dobro izgleda, da bude siguran i vjerujem da su ljudi koji su danas sudjelovali ovdje zadovoljni kao i mi koji smo to organizirali. U gradu Križevcima želimo promicati sve događaje koji promiču i sportsku kulturu i vještine i sigurnost u prometu i tu se zaista od srca zahvaljujem svim sudionicima, a posebno organizatorima Automoto klubu Križevci koji organizira niz manifestacija u gradu Križevcima i tom jednom sinergijom i grada i svih njegovih ustanova, institucija postižemo upravo ovakav cilj da imamo prekrasne manifestacije kojima se promovira sigurnost, opća kultura i kultura u prometu. Suradnja između našeg grada Križevaca, između naše županije i institucija koje su na području bilo grada, bilo županije, ali posebno grada, znači ona je izuzetna, ona je kvalitetna. Evo, danas smo u Križevcima organizirali motoslalom, motoreli, koji je sportska disciplina, ali je prije svega jedna preventivna aktivnost gdje se vozači motora, motocikala, mopeda priučavaju, uče i privikavaju na iznenadne situacije u prometu, jer sve ove vožnje spretnosti između čunjeva, osmice, obilasci čunjeva, uski prolazi i ispit brzine pomažu u stvarnoj situaciji u prometu na cesti kod svih neočekivanih situacija. Sve se napravi na vrijeme, sve se organizira na vrijeme, tako da je danas sve spremno. Dobra je publika, bilo dobro društvo i super družina i lijepo je sve, zabavili smo se i kolege koji su vozili isto su super i dobri rezultati, tako da dobar dan. Došli smo podržati ovo što radi Automoto klub Križevci. Križevci su puno stariji od nas, oni slave 75 godina, mi samo 25. Ovdje vlada jedna predivna sinergija, što stanovništva, što članova motokluba i stvarno rade jednu predivnu priču. Motociklisti vole da im ispiti spretnosti budu zahtjevni i da testiraju njihove mogućnosti. Pa ovo mora biti zahtjevno, to je ispit spretnosti, znači mora biti okreti, slalomi, da se vidi spretnost na motoru. Tako je, se upravlja motorom. A kakvi su motocikli zapravo najpogodniji za ovakav oblik vožnje? Čim manji, čim lakši, čim okretniji, znači skuteri, ovi do 125-250, znači možda i ovi supermoto, oni su za ovo najbolji. Ovo je sve veći, to je sporije. I dok je Matiji Vrbančiću pripalo prvo mjesto klase 1, u klasi 3 je isti rezultat upisao Kristijan Fletko. Podrška ovoj organizaciji, dugogodišnjoj organizaciji, motociklizam je od srednje škole, kako sam položio tih 1991. i tako da sam u ovom klubu već dosta toga godina. Treba godine iskustva i jako puno kilometara, jako puno sjedenja na motoru da bi čovjek, a i malo znanje svega, ne? Natjecatelji u automobilima podijeljeni su u 3 kategorije: vozačice, vozači i mladi vozači. Kod vozačica Štefica Pavić opravdala je dugogodišnje sudjelovanje na reliju Kalnik pobjedom ispred Valentine Fletko. Super, svake godine, već par godina vozim vozačice, uvijek treba. Konkurencija je bila žestoka, nepogrešiva. Kod vozača poligon je s najvećom preciznošću savladao Renato Mišir. Kristijan Fletko bio je drugi, Denis Gajski treći, ispred Marija Ivančića i Vlade Peklića. Pa bilo je odlično, barem malo druženja i malo nekakve sportske sreće i tak, da se neke događa. Mladi vozači uvijek su ciljana skupina kad su ovakve aktivnosti u pitanju. Auto i moto rally ima jedno drugo značenje, znači ono ima značenje kod prometne preventive, kod brige za vozače i pravilnog ponašanja u prometu. Borba za prvo mjesto bila je tjesna, a na pobjedničkom postolju stajali su Mario Horvat, Marko Barešić i Leon Miklečić. Pa ja sam sa svojom vožnjom čist zadovoljan, potrudio sam se čim bolje to odraditi, nekih bitnih greška nije bilo, ali uvijek se zna desiti da se fula sitnica, a ta sitnica nekad presudi za prvo, drugo, treće mjesto. Bilo je na bot, ali prošle godine prvo, ove godine drugo, tako da budemo vidjeli idući. Naravno da sam zadovoljan. Za prvi put sve je super.
Pa to je jedna od značajnih ciljnih skupina, mladi vozači koji još nemaju iskustvo i vještine koje bi trebali imati u prometu, koji ih tek stječu. Zaista ovakvim manifestacijama i ovakvim događajima mogu te vještine dalje razvijati i prije svega promovirati sigurnu i odgovornu vožnju. Na neki način osjećamo da smo i zaslužni za jedan dio povećanja sigurnosti, jer prošle godine niko nije stradao smrtno na području grada Križevaca. Ta briga o prometnoj preventivi ide od dječjih vrtića, ide od osnovnih i srednjih škola, završava ovdje sa mladim vozačima i vidjeli ste vozačicama koje voze 30 godina. Poziv im je da obavezno se dođu družiti i malo uživati u toj vožnji koja nije prezahtjevna i ne košta ništa i tak dalje. Za kraj mogu samo reći da je ovo takmičenje prošlo bez ozlijeđenih, bez padova, bez kvarova i svi vozači su završili natjecanje koje su ga i započeli. Osim na poligonu, svi zainteresirani svoje su vještine mogli testirati i na simulatoru električnog romobila. Simulator električnog romobila gdje možemo na njemu vidjeti nekakve stvarne uvjete vožnje i određene situacije u prometu koje možemo očekivati kad vozimo električni romobil. Imamo nekoliko tih događaja koji se mogu dogoditi i onda vozači trebaju pretpostaviti, vidjeti situaciju, znati reagirati. Imamo simulaciju, put reagiranja, put kočenja, zaustavni put i onda možemo kasnije prokomentirati s kojom brzinom smo došli, kako smo reagirali i prepoznati nekakve opasne situacije u prometu. I dok je ovo druženje završeno odlaskom do Kalnika, sa svakim danom misli Križevčana sve su više usmjerene prema slavnoj moto utrci na stazi Gornji grad, koja će se ove godine održati 21. lipnja. Pa to je jedna specifična utrka kojom se malo koji grad može ponositi u Republici Hrvatskoj. Zaista jedna atraktivna utrka kroz ulice grada, Gornjega grada Križevaca. I jedna duga tradicija kojom se eto ponosimo i vjerujem da će ove godine biti jako zanimljivo, da će privući velik broj i posjetitelja, još veći broj sudionika. Tradiciju održavamo niz godina i mislim da to treba čuvati, njegovati i nastaviti što dulje. Gradske utrke su nešto neponovljivo, njegujemo tu tradiciju ovdje u Križevačkom Monte Carlo, predivnoj moto utrci, tu nam je i Zelina, Sveti Ivan Zelina gdje se vozi isto predivne gradske utrke i naša Nova Rača. Utrka koja bude 21.6. trebala biti na jednoj razini koja će zadovoljiti sve vozače koji budu došli ovdje, bez obzira koju disciplinu vozili, bilo brzince, oldtimer ili skutere. Naš gradski Monte Carlo, takozvani, nešto što zaista vrijedi doći pogledati. Pa dođite i vi u Hrvatski grad motociklizma. 21.6. očekuje vas nagrada Križevaca i nove majstorije najboljih hrvatskih vozača. Thank you.